detto. Ciao, draga nostra, ja, kako ste nam? Ja, evo, mi smo dobro. Evo i danas opet idemo šetat. Malo. Pa ćemo onda u kuću, šta ćemo dosadno u kuću, lijepo vrijeme. Jer iduće sedmice najavljuju snijeg. Kad, opala! Da će biti. Vatice. Pa eto. Pa eto, malo da izađemo, reko, dok je vakta. Dok se može izaći prohodat. A što će nam sad snijeg? Pa što ja znam. Negdje će snijeg, eto. E, svašta, Bože dragi, ovo se vrijeme mijenja isto životom. Pa čim isključe grijanje, bit će zime. Ja taman... Da tako bude uvijek. Ja taman navikla kratke ove rukave. Pa dobro, neću izlaziti po zima ako bude snijeg, kući izlaziti.